Gospodinu Šeparoviću bih preporučio da pročita nešto što se zove Ustav Republike Hrvatske, jer imam osjećaj da on za taj dokument nije čuo. I ne mora čitati daleko, dosta je da dođe do članka prvoga koji glasi: Republika Hrvatska jedinstvena je i nedjeljiva demokratska i socijalna država. Onda članak prvi Ustava ide još i dalje, pa kaže, gledajte sad ovo, u Republici Hrvatskoj vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Šeparović očito misli da pripada njemu. I onda, kao da sve to nije dovoljno, Ustav Republike Hrvatske kaže: narod ostvaruje vlast izborom svojih predstavnika i neposrednim odlučivanjem. Narod je svoje predstavnike izabrao u srijedu. Izabrao ih je na temelju onoga što su govorili i onoga što nisu smjeli govoriti, jer im je Ustavni sud to zabranio. Kao što smo mi i Socijaldemokratske partije Hrvatske i oni koji su s nama odlučili ući u našu koaliciju Rijeke pravde. Nama su neke stvari bile zabranjene za govoriti ih. I toga smo se držali. Zašto? Jer je jedna od važnih stvari koje u Hrvatskoj želimo i moramo promijeniti poštivanje institucija. Ali koliko god smo tu instituciju i njihovo sramotno priopćenje koje su dali prije mjesec dana poštivali, sad mi je zbog toga žao. Jer ovo što su danas napravili je ispod svake razine. Ovo je sramota. Ovo je čak tolika sramota da ne zaslužuje niti da se nazove državnim udarom. Jer je ovo što su napravili sramota i za riječ državni udar. Popišali su se na sve nas. Na sve ljude koji su glasali na ovim izborima, za koju god političku stranku i opciju da su glasali. Za koju god. Jer su odlučili da bez obzira na to za koga ljudi glasaju i kome su dali pravo da bira i vladu i mandatara, ali i donosi zakone, da oni mogu, zato što im se tako hoće, oni to mogu promijeniti. I kad sam ga slušao, kada je nastavio obrazlagati svoje priopćenje, shvatio sam da bi taj gnjus, da su rezultati izbora bili samo malo drugačiji, bio spreman i te izbore poništiti. Bio bi spreman izbore poništiti. Prije izbora nekoliko puta sam rekao: ili recite sad, ili šutite zauvijek, da narod ove zemlje, narod, namjerno napominjem tu riječ jer ju koristi Ustav, da narod zna na čemu je. Nisu imali hrabrosti. Nisu imali hrabrosti. Odlučili su prevariti svaku građanku i građanina Republike Hrvatske koji su satima čekali u redovima da bi glasali recimo u Varšavskoj i odlučili su to obezvrijediti. I uopće nije bitno radili se o Zoranu Milanoviću ili bilo kome drugome. Oni su obezvrijedili pravo građana da biraju svoje predstavnike, a nama, kao izabranim saborskim zastupnicima, da ono na što nas Ustav ovlašćuje, doista i napravimo. I poručujem im, sazovite novu sjednicu odmah sada, pa onda donesite odluku kakvu ste i željeli donijeti, a koja bi glasila, citiram: jedini predsjednik vlade smije biti Andrej Plenković, donese li Sabor bilo kakvu drugu odluku, mi ćemo tu odluku poništiti. Jer upravo to je ono što je Ustavni sud danas htio reći. Ali s ovog mjesta im poručujem, neće vam proći. Neće vam proći. Neće, nisam gotov, Tihana, pričekaj malo. Neće vam proći. I koristim ovo i da svoje kolege iz jučerašnje do jučerašnje opozicije i koji su nešto govorili do izbora, pozivam ih da se sjete onoga što su govorili. Ovo nije povijesna prilika, ovo je povijesna nužnost. Da bagru i bandu koja je spremna na ovakve odluke kao što ih je sada donio Šeparović, na račun i na poziv HDZ-a, da ih spriječe da to rade i u buduće. Jer svatko ko legne s HDZ-om nakon ovoga mora biti svjestan da ako se usudi dignuti glavu i osporiti volju velikog i voljenog vođe Andreja i njegove bulumente, čeka ista sudbina i ista odluka Ustavnog suda kao što je danas donio. Ustavni sud je danas pokazao da iako im istekne mandat, a Sabor ne odabere novi Ustavni sud,
Spremni su sami sebi produžiti mandat do kada god treba i krojiti sudbinu hrvatskog naroda i hrvatske države. Desi se. Ovo je nedopustivo. Protiv ovoga se borimo. Imamo priliku. Imamo šansu. I ako ostanemo dosljedni onome što smo govorili prije izbora, tu ćemo šansu i ispuniti. I koraka su dva. Prvi, moramo konstituirati Hrvatski sabor što je moguće prije, kako bi ograničili vlast HDZ-a da tu vlast ne nastavi zloupotrebljavati. Što prije. A onda nakon toga dogovoriti se u bilo kojem formatu oko toga kako ćemo formirati vladu. Mi poručujemo, sve opcije su na stolu, oko svega smo spremni razgovarati. Dalje u detalje neću ići, jer smatram da se ti razgovori trebaju voditi oči u oči. Ali ako nekome do sada nije bilo jasno na što je HDZ spreman, onda im je to danas moralo postati potpuno jasno. Jer ovo je odluka koja je posljedica potpune panike i straha jednog malog, sitnog, patuljastog diktatora koji je shvatio da gubi tlo pod nogama. Sada je vrijeme da ga zaustavimo i da mu kažemo dosta je. 2/3 hrvatskih građana glasale su za promjenu. Od onih 500.000 dodatnih ljudi koji su izašli na izbore, niti 100.000 u Republici Hrvatskoj nije bilo za HDZ. I to je realnost. Imamo puno stvari koje možemo napraviti. Ako treba, ako to treba, ako je to uvjet, i u godinu dana, od smjene Turudića, izmjene Lex AP-a, očito potrebne izmjene izbornog zakona pa nadalje. Puno je toga što se može napraviti u godinu dana da Hrvatska bude bolja. Mi u SDP-u još jednom i naši partneri spremni smo na otvorene, poštene razgovore s jednim ciljem. Da Hrvatska ostane demokratska zemlja. Jer ova odluka Ustavnog suda ide u smjeru diktature, samovlade i svega onoga što Hrvatska nije, neće i ne smije biti. Hvala vam. Ako imate pitanja, izvolite. Tihana, ti si bila prva. Malo si požurila, ali nema veze. Izvoli.